reći da je stvarno to svojevrsni spektakl u ovom sportu, što je i prepoznala zagrebačka publika. A mi nastavljamo dalje s našim predstavnicima koji su se natjecali ovdje u natjecateljskom programu Zlatne piruete. Pred nama su nakon dugo godina jedan konkurentan hrvatski sportski par. Riječ je o Lani Petranović i Michaelu Lueku. Dosta solidno su odradili svoj natjecateljski dio i zauzeli 10. mjesto. Moramo reći da Lana i Michael treniraju zajedno samo 6 mjeseci. Ona se zbog toga preselila u Ameriku i može se vidjeti veliki napredak. Evo i prekrasan lift. Evo da se malo i zagrebačka publika digne na noge. Pozvana spirala smrti. Moram reći, doista izgledaju skladno na ledu. Da, možemo biti ponosni na njihov nastup i iščekivanjem čekati njihove nove natjecateljske nastupe. Nisu uspjeli uloviti normu za europsko prvenstvo, ovdje malo im je nedostajalo, ali evo, Lana je optimista, odmah rekla nakon tog natjecanja, nema veze, lovit ćemo već na početku 2016. normu za svjetsko prvenstvo. Tako je, zaista im je malo falilo. 0,18 bodova, što je vrlo malo, ali evo, držimo fige da ostvare svoj san. Tako je, evo, dobili su itekako snažan aplauz. A nakon njih pogledat ćemo i posljednjeg hrvatskog predstavnika koji je nastupao kao natjecatelj ovdje. Riječ je o momku koji je prvi puta u Hrvatskoj došao iz dalekog Chicaga, odlučio se nastupati za